U cilju unapređenja dječjih prava uz financijsku podršku Evropske unije, World Vision BiH fondacija je udružila snage sa udruženjem Naša djeca iz Sarajeva i Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice i prateći ciljeve održivog razvoja podržali smo 16 grupa djece i mladi sa područja Bosne i Hercegovine koji su istraživali najmanje poštovana prava unutar svojih lokalnih zajednica. Nakon sprovedenih istraživanja, djecu i mlade podržavamo u zagovaranju prema lokalnim vlastima i organizaciji aktivnosti kako bi riješili probleme koji su otkrili unutar svojih istraživanja. Kroz naše aktivnosti koje planiramo realizovati, jedna od tih, kako sam već spomenula, će biti radionica o važnosti mentalnog zdravlja koja će uključivati i djecu i mlade sa područja naše općine i gdje će djeca zapravo moći da govore o svojim potrebama, o svojim emocijama, o svim stanjima koje su nas nekako zadesile u prethodne dvije godine. Tematika koju smo mi izabrali jesu prava i potrebe djece sa poteškoćama u razvoju, kao i strah javnosti. Ovu temu smo izabrali nakon dobrog razmišljanja o tome koji su sve problemi u našoj zajednici. Mi smo odlučili da izaberemo tu temu upravo zato kako bismo na neki način pokušali govoriti u ime naših prijatelja koji imaju poteškoće u razvoju, kako bismo im pomogli na neki način, ali ne samo njima, već svoj onoj djeci i svim onim mladim ljudima koji su, nažalost, diskriminisani zbog njihovih poteškoća. Jedan od projektnih ciljeva je i unaprijediti koordinaciju između institucija vlasti i organizacija civilnog društva, ali i donijeti glas djece u procesima donošenja odluka, tako da smo uspostavili platformu za koordinaciju, online platformu za koordinaciju koja okuplja sve ključne stakeholdere. Već dugi niz godina mi nastojimo da okupimo svu profesionalnu, stručnu i javnost u institucijama koja se bavi zaštitom prava djece i čini nam se da smo ovoga puta napravili jedan okvir koji će pozvati sve ove bazne, važne činioce da se uključe u proces poboljšanja zaštite dječjih ljudskih prava. Tim više što je ova platforma jedan dobrovoljni pristup kroz koji mogu svi iskazati svoj interes i naravno predstaviti svoje najbolje rezultate i prakse u oblasti najboljeg interesa djece, odnosno zaštite ljudskih prava djece u Bosni i Hercegovini. Glavni problem u našem društvu jeste što se problemi pokušavaju riješiti bez djece. I upravo je ovo smisao projekta, da na jednom mjestu okupimo sve ključne stakeholdere i djecu i odrasle, koji zajedno rade na unapređenju dječjih prava i na taj način Bosna i Hercegovina informisanije izvještava o stanju dječjih prava UN Komitet o pravima djeteta.